veliko hrvatsko kazalište postaje dječje carstvo. Članak 6. Zakona o rasama primijeni meni i mojim roditeljima koji su mi hrvatski i domoljubno odgajali jer su sami tako osjećali, a ja molim Svevišnjega i slavni naslov da ova moja molba bude uvažena. Ja ću s ponosom i sa svim svojim silama nastojati da se odužim svojoj domovini Hrvatskoj i stvaratelju njezine nezavisnosti i slobode.